dođe i vidi komunicirati susrećući osobe kakve i gdje jesu Tema je poruke Pape Franje za 55. svjetski dan društvenih komunikacija. Riječi dođi i vidi, apostola Filipa ključni su za evanđelje, jer kršćanska objava prije nego što se izgovori sastoji se od pogleda, svjedočenja, iskustava, susreta i bliskosti. Jednom riječju života stoji u priopćenju tiskovnog ureda Svete stolice. Također se navodi kako u epohalnoj promjeni koju svijet proživljava u vremenu koje mnoge tjera na socijalnu distancu zbog pandemije, Komunikacija može omogućiti blizinu potrebnu za prepoznavanje onoga što je bitno i za istinsko razumijevanje značenja stvari. U pozivu prvih učenika s Isusom kojim ide u susret i poziva ih da ih sjede, vidimo i poziv da svi mediji u svim svojim oblicima dopru do ljudi onakvi kakvi jesu i gdje žive, zaključeno je u poruci kojom je najavljena tema idućeg svjetskog dana društvenih komunikacija. U Šibeniku je na trgu ispred katedrale proslavljena svetkovina Svetog Mihovila, zaštitnika grada Šibenika i Šibenske biskupije svečano misno slavlje predslavio i Mio Gorski, pomoćni biskup Zagrebački. U homiliji biskup Gorski je istaknuo kako smo okruženi anđelima glasnicima dobrog Boga. U imenu svetog Mihovila, tko je kao Bog, sadržano je pitanje i odgovor. Tu prepoznajemo divljenju svemogućem Bogu. Zajedno s anđelima divimo se Bogu zbog beskrajne ljubavi, a divljenje je izraz zahvalnosti za dar života. Darovani smo od samog Boga posredovanjem ljubavi roditelja. Taj dar jedinstven i neponovljiv. Naglasio je kako nas svaki dar obvezuje. Dar života nas obvezuje na zahvalnost zašto smo rođeni i što postojimo, kazao je biskup Gorski. Vjernicima Šivenske biskupije zaželio je da ostanu hrabri u svojoj vjeri i da im neklone duh u borbi protiv zlog duha. U samostanu Svetog Frane na obali u Splitu Predstavljena je knjiga Svetom Jeronimu posvećeno. Fra Vladimir Vidović u ime nakladnika knjige Veritasa naglasio je kako su u knjizi korišteni komentari i objašnjenja doktora Marijana Mandaca, Zadarskoga Franjevca, potom je preuzet hrvatski prijevod star više od stotinu godina, koji je pripremio i objavio Splitski Franjevac, Fra Ivan Marković. Umetnut je životopis Svetog Jeronima, poznatoga pisa i publicista, pokojnoga Ivona Ćuka. Također Dalmatinca. Knjiga donosi eseju o inkunabulama, kratki životopis Svetog Jeronima, izbor iz poslanica Svetog Jeronima i korespondenciju Svetog Jeronima sa Svetima Augustinu. Tu su i vrijedni prinosi temi fra Ljudevita Antuna Maračića i Jurija Lokmera. O knjizi je govorio i don Ivan Bodrožić, profesor sa Spritskog katoličkog bogoslovnog fakulteta koji je kazao kako je Sveti Jeronim svojim prijevodom Biblije postavio normu kršćanskog latinskog izraza koja će stoljećima biti podloga brojnim teolozima i piscima. Naglasio je također kako je Jeronim bio veliki asketa, odnosno pionir monaškoga života na zapadu. Imao je oko sebe krug svetih žena koji su se odrekle komoda rimskog života i otišle živjeti asketski. Nadalje je istaknuo Jeronimov osjećaj za prijateljstvo kojeg je poštivao. Bio je oštari krut kad se radi o krivovjercima, ali i osjetljiv, nježan i tanko Grubošću je prekrivao tu svoju nježnost, kazao je profesor Bodrožić, poručivši da svijeti jer onim pripada onima koji ga žive, izučavaju i nasljeduju. Predstavljači su također kao posebnu vrijednost knjige istaknuli strip životopis svetog Jeronima u koloru, te se prema mišljenju stručnjaka radi o unikatu svjetskih razmjera. Biskupu Miru monsignori Josip Mrzljak predslavio je svetu misu u Varaždinskoj katedrali povodom 23. obljetnice uspostave Varaždinske biskupije. Govoreći o mjesnoj Varaždinskoj crkvi, biskup Mrzajak je poručio kako svi moraju biti svjesni da su samo jedan maleni dio u povijesti crkve. A o tome kako se treba nositi prema crkvi, kao i onome koji presjeda ljubavi, pokazao nam je zaštitnik Varaždinske biskupije Blaženi Alojzije Stepinac, poručio je biskup. Sveta stolica obznanila je 5. srpnja 1997. godine odluku Svetog oca Ivana Pavla II. o ustanovljenju Varaždinske biskupije te za njezinog prvog biskupa imenovao monsignora Marka Culeja, dotadašnjeg pomoćnog zagrebačkog biskupa. Svečanost proglašenja Varažinske biskupije i ustoličenja monsignora Marka Culeja za prvog Varaždinskog biskupa održana je 28. rujna 1997. godine u crkvi uznesenja Blažene Djevice Marije na nebo u Varaždinu, koja je osnutkom biskupije postala katedralom.